Velika je ili Sveta subota, dan tišine i molitve i razmatranja Isusove muke, smrti i njegova počinka u grobu. Uz Veliku subotu drevni je običaj blagoslova hrane koja će se blagovati sutra na Uskrs. Ove godine fizičko zajedništvo vjernika u posveti uskrsnog jela je zapriječeno. Isus raspet, pokopan, smrt nadvlada, ofajeta. Svaki je biskup donio smjernice da taj blagoslov u svakoj kući mogu podijeliti roditelji. Drugim riječima, kada se obitelj zajednički okupi za stolom, neka zajedno izmole očajnaš, a potom neka otac ili majka blagoslove hranu. No i svećenici će na vazbenom dijenju i na jutarnjim misama na Uskrs blagoslivljati hranu, isto kao što su blagoslovili grančice na cvjetnicu. Posvetnu molitvu i obred blagoslova uskrsne hrane predvodio je i slavonsko-brodski župnik Ivan Lenić u zajedništvu sestara Uršulinke i u njihovu samostanu. Danas je košara s uskrsnim jelima na drukčiji način pripremana. Ne nosimo ju u crkvu gdje osjećamo ljepotu zajednice vjernika. U našoj košari i na našemu stolu danas stoje i naše zabrinutosti, ali u njoj ne nedostaje ljubavi koja služi zajedništvu bližnjih. Nije važno je li košara s uskrsnom hranom mala ili velika, je li stol bogat ili oskudan, poručio je župnik, jer ljubav se time i onako ne može izmjeriti. Ta nas ljubav, unatoč svemu, sabire i ovoga Uskrsa oko stola, budeći u nama radost, jaču od svake strepnje. Ljubav je to koja živi po svetim sakramentima po kojima smo postali dionici vječnosti Kristova uskrsnuća, a koja se očituje po djelima milosrđa, naglasio je župnik Lenić. Neka nam zato ovaj blagoslov hrane bude znakom te novosti, da u blagovanju blagoslovljenoga jela osjetimo ljepotu obiteljskoga zajedništva, da nesebično s drugima dijelimo što imamo i budemo dar jedni drugima, trajno povezani s Gospodinom i živeći kao novi ljudi koji u sebi nose dar uskrsnuća. Na kraju blagoslova prečasni Linić uputio i svoju uskrsnu čestitku svim vjernicima te pozvao na molitvu za što skorašnje okončanje pandemije koja nas je snašla. Želim vam sretan Uskrs. Povjerimo se danas napose uskrslome, predajmo mu svoje kušnje i strepnje, neizvjesnosti i iščekivanja. Zazivajmo ga i u naše osamljenosti i tjeskobe, u naše izolacije i karantene. Moćan je on svugdje donijeti sve novo, sve dobro. Vjerujmo u to. Gospodin je Pan.